27 projekata financirano iz proračuna županije, a javilo se 19 jedinica lokalne samouprave. Nadalje, program je za javne potrebe u kulturi, objavljen je isto tako poziv, program, odnosno poziv za profesionalne vatrogasne postrojbe i iz resora zdravstva i socijalne skrbi za udruge koje djeluju na području općeg interesa. Dakle, svi pozivi su objavljeni na web stranici Osječko-baranjske županije. Potencijalne korisnike pozivam da se jave. Natječaj je otvoren do 15. veljače, odnosno za profesionalne vatrogasne postrojbe do 3. veljače. A što se tiče izrade projektne dokumentacije i programa ruralnog razvoja do 31. listopada ove godine. Prema tome, nadam se da će ova sredstva biti maksimalno iskorištena i da će korisnici na vrijeme ova sredstva povući.